Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate još jedan regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što za danas izdvajamo. Gotovo pola milijuna kuna za razvoj turizma u Virovitičko-podravskoj županiji. Hrvatska turistička zajednica dodijelila ih je kao potporu turističkim događanjima i projektima na turistički nerazvijenim područjima. Uspješni poljoprivrednici. Na OPG-u ponedjeljak sve je podređeno kvalitetnoj proizvodnji ratarskih kultura i povrća. Svakodnevna aktivnost hrvatskih branitelja u taborištu kod Virovitice dokazuju da se slobodno vrijeme može iskoristiti za kvalitetno druženje i promicanje sportskih aktivnosti. Turističkim zajednicama i institucijama s područja Virovitičko-podravske županije Hrvatska turistička zajednica odobrila je 455.000 kuna kao potporu događanjima te projektima turističkih inicijativa i proizvoda i turističkim zajednicama na turistički nerazvijenim područjima. Za događanje u 2017. godini odobreno je 180.000 kuna i to za Virovitičke kazališne susrete Virkas, Festival reportera i reportaže Frama Fu, 23. dane Milka Kelemena, Orahovačko proljeće, Rokovo i Ferragosto Jam. Za razvoj kanuing staze Drava Tour Adventure Hrvatska turistička zajednica dodijelila je 50.000 kuna općini Pitomača, dok je 225.000 osigurano za ostale turističke zajednice u županiji. Među ostalim potiče se projekt edukacija za male poduzetnike u ruralnom turizmu kojeg provodi turistička zajednica općine Čačinci, zatim uređenje izletišta Orah pametnom opremom i izmjena sadržaja na postojećoj smeđoj turističkoj signalizaciji u Virovitičko-podravskom dijelu parka prirode Papuk. Biti uspješan i kvalitetan cilj je svakog poduzetnika, pa tako i poljoprivrednika. Jednako razmišljaju i na obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Ponedjeljak iz Turanovca. Sve u toj obitelji podređeno poljoprivrednoj proizvodnji, od ratarskih kultura do uzgoja povrća. A zbog predanog i uzornog rada, ove su godine bili nominirani za izbor najboljeg OPG-a u Hrvatskoj Zlata vrijedan. Iako se tom titulom još nisu okitili, iz dana u dan dokazuju da zahvaljujući marljivom radu i od poljoprivrede može dobro živjeti. U Turanovcu, selu nedaleko Virovitice, Ivica Ponedjeljak nastavlja obiteljsku tradiciju. Na 10 hektara zemlje koje je naslijedio od svog oca uz pomoć supruge, osnovao je vlastito obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo i širio proizvodnju. Danas obrađuju 105 hektara, a u dva plastenika uzgajaju vlastite presadnice. Uzgajamo povrće, uljarice, žitarice, šećernu repu, industrijsko bilje. Uzgojilo se 140.000 presadnica. One su bile momentalno u plasteniku do prije no par dana i sad su izašle van u polje. Posadile se i ostalo mi je sad još nešto malo za malo podsaditi ako treba. O kojim presadnicama je riječ? Paprika, roga, crvena. Ono što zarade prodajom svojih proizvoda ponovno ulažu u svoje poljoprivredno gospodarstvo. Vlastitim novcem izgradili su skladišni prostor te obnovili mehanizaciju za koju su dio novca osigurali kroz europske fondove. No, kažu da je tajna uspjeha ipak u radu. Razlika je što se iz godine u godinu poljoprivreda modernizira. Znači, dolaze nove tehnologije, ratarstvo je puno lakše raditi sa modernim strojevima. Dok je u povrću, sve ostaje na rukama, puno ručnog rada i puno vremena. Stopama svojih roditelja krenuo je i 21-godišnji sin Antonio. Uz oca obavlja sve poslove na gospodarstvu. Od malena sam na traktoru, pomažem roditeljima i iz godine u godinu stvaram neku tu sliku kako bi to moglo gospodarstvo izgledati. Znači, kad ja to preuzmem, jer od malena se učim. Proizvodnja povrća, slažu se svi u obitelji, zahtjeva puno truda i rada, no na kraju se isplati. Unatoč lošoj poljoprivrednoj situaciji, kažu, u Hrvatskoj se može dobro živjeti od poljoprivrede. Ako se puno radi, živi se dobro.
S uloženim trudom, velikim radom i uspješnim poslovanjem, obitelj Ponedjeljak svijetao je primjer uspješnih mladih poljoprivrednika. Unatoč lošoj gospodarskoj situaciji, odlučili su se ostati na selu, posvetiti svoj život radu na zemlji i od toga dobro živjeti. Kada temperature padnu i sunce oslabe, oni nastupaju. Boćalište u virovitičkom prigradskom naselju Taborištu svaki dan je puno i tamo se tijekom ljeta odigravaju pravi, žestoki dvoboji. Zna i zaiskriti, no sve u sportskom duhu. Ono što je počelo kao spontano okupljanje u večernjim satima tijekom ljetnih mjeseci preraslo je u ozbiljnu tradiciju. Mještani Taborišta u Virovitici svakog se dana kada vrijeme to dopušta okupljaju oko boćališta i odmjeravaju snage u popularnoj narodnoj igri. Krenulo je još od 90. godine kad smo ovdje u ovome domu mjestome bili kao paravojni zbor Narodne garde i tu smo se premještali, imali smo stazu pa smo se premještali, sad smo napravili novu. Izbetonirali sa našim dragovoljnim radom i onda smo tu svaki dan. Spontano je krenulo i sad je već uzelo ono što se kaže tradiciju i igra se svako veče od 7 do 10, 11 i ima nas tu od 20-ak redovni i tako da je pravo druženje, zabava. Malo se opustimo. Većina njih su branitelji i ovom aktivnošću po kojoj su jedinstveni u Virovitici, ali i široj okolici, potvrđuju da se slobodno vrijeme može iskoristiti za kvalitetno druženje i promicanje sportskih aktivnosti. To je jedan vid nastavka da ostanemo u vezi. U vezi ono da se poslije ratnih izbivanja tih da se ne razdvojimo i da možemo nastaviti šta ja znam koliko toliko kvalitetan život. To nam malo ovoga daje poticaja da se družimo i nađemo ovako svi zajedno i sjećamo se na neke stvari tako i lakše nam je i kad smo tako tu među svojima. Pravila boćanja su prilagodili uvjetima i mogućnostima jer su većina njih ipak amaterski igrači, no dvoboji znaju biti zaista zanimljivi i nepredvidivi, a nerijetko se igri pridružuju i mlađi naraštaji. Mi koristimo naša pravila zato što nisu svi dečki tako da ne kažem sposobni, neko je više, neko manje, pa da ne bi sad pravile neke velike razlike, onda smo jedan naš onako šire pravilo uzeli da možemo svi igrati i stariji, pošto ima tu i stariji dosta već i onda prihvaćamo i ove mlađe dečke. Igra je ono što se kaže prava sportska, borimo se za svaki poen što se kaže. To zna biti dosta žestoko da kažem, neka dođe malo i do iskrenja, ali to je normalno, to je takav sport gdje ipak malo prorade nekad i živci malo nam i tako, ali to je sve u sklopu igre, da nam bez toga ne ide, jer bilo bi onda premirno. Zajedništvo i borba sa sportskog terena potakne sjećanja i na ratne dane, posebice za nadolazeći dan pobjede i domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja, kada obično organiziraju turnire. Prošle godine i pretprošle smo za taj dan organizirali isto turnir, tu isto branitelja, nas iz grada i ovdje nas iz mjesnog odbora i iz prigradskih naselja, pa smo onda bacili koju partiju i tako se družili malo. Natjecateljski duh i pozitivna atmosfera tu su prisutni svakoga dana i to je ono na što su najviše ponosni, a uz odmjeravanje snaga doprinose i društvenom i sportskom životu tog dijela grada. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog regionalnog dnevnika. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Do tada, doviđenja.